Premijerno je prikazana u Napretkovom kulturnom centru u Zagrebu u 10. mjesecu prošle godine. Pokazala se uspješna, ove godine evo sinoć otvorena, trajaće 14-15 dana, dakle do 14. veljače. Nakon toga se planiralo prebaciti izložbu u Umjetničku galeriju BiH u Sarajevo, koja će biti otvorena 25. veljače i trajaće do 11. ožujka. Radi se o 16 slika, odnosno kompozicija. Ovo je moja šesta samostalna izložba. Predstavljam se po prvi put u Mostaru, u ovom predivnom prostoru galerije u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosače. Iznimno sam zadovoljan sinoćnim reakcijama, pogotovo struke. Drago mi je da su ljudi uživali, da su osjetili tu neku moju energiju kroz moja djela.